čak ako ćemo i tu osuditi. Pozdrav svima, hvala što ste došli, hvala što ste došli ovako u velikom broju. Ja ću biti kratak. Nakon godinu i skoro godinu i po zapravo dana pregovaranja, nuđenja rješenja, razgovaranja sa vladom, mi poduzetnici, pogotovo oni iz ugroženih sektora, govorimo o povoljnom prijevozu putnika, putničkim agencijama, event industrije, ugostiteljstvu, generalno smo stavljeni i sezonskim obrtnicima, smo stavljeni pred zid. UGP kao predstavnik mikro, mali, srednjih poduzetnika ne može više stajati niti sa strane, niti pisati samo dopise, prijedloge, ići na beskonačne sastanke, a vjerujte mi, prošli smo ih na desetke, pisali na desetke dopisa, prijedloga, sugestija i za početak nismo uspjeli niti dobiti u komunikaciji da nas se zove poduzetnicima, nego nas se i dalje zove poslodavci i zaposlenici, a ja ću vam reći, mi u mikromalim srednjim firmama, pogotovo mikromalim tvrtkama, smo praktički i poslodavci i radnici i dajte gospodo vladi, zovite nas onako kako mi doista i što mi doista jesmo, što mi predstavljamo, mi smo hrvatski poduzetnici. Danas su postale ruine, pred stečajem su, a ne svojim lošim radom, ne svojim lošim poslovnim odlukama stavljeni pred zid. E pa gospodo, 12 milijardi koji ste uložili u zaposlenike, niste uložili za početak vi, uložili smo mi. Mi punimo hrvatski proračun, mi smo vaši poslodavci, ako ćemo se dijeliti na poslodavke, na poslodavce i zaposlenike. Godinu i pol već ovo sve skupa traje, da se nadovežem na Hrvoja, on je iznesao neke paradokse, a ja imam par paradoksi cijele priče koja se događa već godinu i pola. Prvi paradoks je da je Hrvatska jedina članica Europske unije koja nije obeštetila svoje poduzetnike, to je na sramotu nama, ali okej. Okay. I uz Albaniju smo jedina država u Europi općenito koja nije obeštetila svojih poduzetnika. Znači, to je prvi paradoks. Recimo, da povučem paralelu, Austrija je obeštetila svoje poduzetnike sa 80% prometa za 2020. Znači, prometu iz 2019. u odnosu na promet iz 2019. Znači, 80% na promet iz 2019. Njemačka je, primjerice, obeštetila svoje poduzetnike sa 70%, smanjila je PDV sa 19% na 0% do kraja 2020. godine i do kraja 2022. godine je smanjila PDV sa 19% na 7% za ugrožene djelatnosti. Hrvatska nije uopće smanjila PDV. Određuje. Dakle, mi ne možemo odmah krenuti tužbama, nego moramo poštivati zakon i zatražiti pokušaj mirnog rješenja nastale situacije. Ja bih zapravo rekao da obzirom na argumente koje mi imamo, je to dobra šansa državi da pokuša ovdje u ovom periodu od 3 mjeseca koje oni imaju, pronaći modalitet, poštivajući možda neke druge načine kako su druge države riješile, pronaći adekvatno rješenje upravo za ljude koji su ovdje strahovito pogođeni nastalom situacijom. Međutim, ajmo početi iz početka. Dakle, stožer civilne zaštite, tko je stožer? Donio je 13 odluka. Na temelju čega? Na temelju ničega. Za donošenje takovih odluka vi morate imati nešto. Vi barem bi morali imati neka istraživanja koja vam daju dovoljno argumenata za donošenje nekakvih odluka. Ne možete se vi sastati na večer i ujutro donijeti neku odluku jer ste vi, vas 3, 4, 5 ili 15, zaključili da bi ovdje bilo dobro donijeti nekakvu odluku i ograničiti nekome nekakva prava. Prvo, vi na to nemate uopće pravo. Dobro je predsjednik države, Milanović, u jednom svom izlaganju rekao da je ovdje nakon nastale pandemije bilo nužno objaviti izvanredno stanje. Da se to dogodilo, onda bi se stožeru otvorila mogućnost da nekakvim svojim odlukama ograniči nečija prava. Kako oni nemaju izvanredno stanje, kako nemaju nikakva istraživanja, nisu imali nikakvog zakonskog osnova za donošenje ovakvih odluka. Ne očekujemo njega da bude samo procesno pravna pretpostavka kako ga zakon nekako obrazlaže, već da zapravo bude možda čak i konačno rješenje u ovom cijelom postupku. To je sada na drugoj strani da vidimo koliko će ozbiljno preuzeti te zadatke, koliko će ozbiljno shvatiti ovo što je stavljeno pred njih.
S druge strane, u svu argumentaciju imamo iz domaćeg prava, mi imamo i nekakvu argumentaciju iz nekih poredbenih prava, to je neka tumačenja isto tako i tumačenja općeg suda Europske unije, to je sve recentno donesena praksa koja još uvijek se treba preispitati, ona još uvijek ima nekakve svoje periode žalbe i tako dalje koji se mogu je izmijeniti, ali za sada naša argumentacija i kako stoji i kako sam rekao, ona je poduprijeta tim nekim načelnim stavom sudova, pogotovo evo sada koliko iz medija saznajem, Ustavni sud Španjolski je proglasio lockdown španjolski iz proljeća 2020. protupravnim, dakle to je već nešto što je dosta bitno i korak dalje. Belgijski sudovi iz Brisela su proglasili tijekom 4. mjeseca 2021. zabranu rada ugostiteljima kao protupravnu, što je isto tako dobar argument. I sada na kraju ta odluka općeg suda Europske unije koji tumači zapravo naknadu štete na način kako i mi tumačimo u našim zahtjevima za mirno rješenje spora, a konačno ćemo i u tužbama, gdje se zapravo navodi da je sve ono što je odlukama vlade, kod nas paralelno odlukama stožera, zabranjeno ili ograničeno poduzetnicima, bi trebalo biti na neki način nadoknađeno. Države su odlučile se neke, evo kao recimo Austrija, u toj konkretnoj presudi općeg suda Europske unije, da napravi to putem potpora i nekih mehanizama ugovora o funkcioniranju Europske unije. Naša država se nije odlučila za tako nešto i evo, ovo tu je posljedica svega toga. Dakle, ja isto još jednom ih pozivam, neka ozbiljno shvate ovo bi bilo lijepo da se riješi u mirnom postupku kroz sve ove sisteme koje nudi naše pravo, nudi i europsko pravo i da paš, evo tu smo, čekamo njihov odgovor i bit ćemo raspoloženi za bilo kakav oblik komunikacije koje ne pruži nakon ovog. Hvala.